Cijenjeni gledatelji, u ovom prilogu idemo od Mostara do naše Dalide Bebanić, djevojke koja je evo danas tu sa nama. Lijepa, mlada, sretna, šarmantna, ali sa malim problemićem koji ćemo pokušati da riješimo zajedno. Naime, Dalida ima problema sa nogom. Šta je s njom pitanje? U pitanju je tumor, znači te debodi nas okrivan tumor. Nakon njega operacija, recimo, neuspješnijih, ja li sad tu smo bijesu. A očekuješ operaciju ako Bog da li ideš u Beč, je li tako? Jes, uspravljeno na pregled u Beč. Na pregled. Reci mi, doktori su rekli da bi mogla biti operacija uspješna? Da. Ako Bog da. Ako Bog da. Da. Ali za odlazak u Beč i za odlazak na liječenje tamo potrebna su i određena sredstva koja mi kao roditelji često ne možemo priuštiti djeci, tako da nekako onda tražimo pomoć i podršku prijatelja. Danas je sramota ukrasti, oteti, ali nije sramota tražiti i reći da nam je potrebna pomoć za liječenje. Evo, Dalida je mlada, lijepa djevojka, mi smo danas došli ovdje da je obiđemo zahvaljujući Humanitarnom fondu iz Atlante. Naime, članovi Humanitarnog fonda iz Atlante za ovu lijepu djevojku Dalidu odvojili su 1000 konvertibilnih maraka da joj pomognu za liječenje i za odlazak u Beč. Dalida sine, znači 1000 konvertibilnih maraka poslali su ti članovi Humanitarnog fonda, to je tvoje za liječenje. Jesi li očekivala da će ti danas doći podrška u vidu donacija od 1000 konvertibilnih maraka? Nisi. Jel imaš nekoga tamo u Atlanti, u Americi? Imam prijateljice. Imaš prijateljice. Eto, vidite kako prijatelji puno znače u našim životima. Stoga budimo uvijek prijatelji, pomozimo jedni drugima, nemojte da zaboravljamo jedni na druge. Evo nas danas kod Dalide, nadamo se da će, ako Bog da, naša Dalida vrlo brzo sakupiti potrebna sredstva, da ćemo kad dođemo sljedeći put sa Dalidom moći i da prošetamo, da će to biti sve, ako Bog da, ili svemu najboljim da se dobro završi. Sine, neka ti je Hajiru liječenje sa srećom. Koji si razred? Treći srednje. Treći srednje. Evo kraj školske godine, pa ti to neće najvjerojatnije utjecati na tvoj odlazak naredne godine u školu. Neće, završit ću sve do toga. Ako Bog da. E, neka vam je sa srećom, dragi naši humanitarci, dragi naši prijatelji, ma gdje bili. Nemojte nikada da zaboravimo one kojima smo potrebni. Nikad se ne zna kada će pomoć biti potrebna nama. Stoga pomozimo dok možemo. Hvala vam još jednom.